jučer tijekom danas digao nam je iz ureda, središnjeg ureda za sport jedno mišljenje koje se reflektira na dva članka izmjena i dopuna zakona o sportu. Ne znam da li jeste vrijeme da sad ulazimo u elaborat o tome kako i na koji način je taj članak napisan, ali u ovom trenutku s tim mišljenjem na neki način smo dobili do spoznaje kako ured na neki način tumači propise drugačije nego što smo mi do sada u dubokoj vjeri i sa velikim brojem argumenata tumačili sve dok nismo primili ovo mišljenje. Ono što sad želim samo reći da ćemo i da smo ovaj dokument ozbiljno promotrili, dakle to mišljenje, i da ćemo pokrenuti daljne procedure u smislu daljih aktivnosti kako to izmjene dopune kažu, odnosno Zakon o sportu. To je to. Zato jer smo u kontaktima sa i premijerom koji je bila delegacija prije neki dan i sa ljudima iz ureda čuli da se sprema novi zakon koji smo među prvima od Nacionalnog saveza objavički prihvatili i tvrdimo i prije smo tvrdili da je to najbolji način, da se napravi novi sveobuhvatni zakon. Naime, mi smo uvjereni kako je ovaj postojeći zakon, pa i ove izmjene i dopune, ne znači ništa dramatično za sport. To što je neko privatni član neke stranke, to uopće nema nikakvog značaja da li on sportski funkcionira ili nije. Stjecajem okolnosti, većina sportskih funkcionera pripada određenoj stranci. To je njihova slobodna volja. Vjerujte mi da nikad i nijednom trenutku u okviru barem ovog saziva ovdje nije se nametnula volja neke stranke po nekom od pitanja, ovdje su ljudi koji dolaze slobodno voljom, a to što su oni članovi neke stranke imaju svoje političko uvjerenje, to je njihovo prirodno stvar. Pa u ovom trenutku najvažnije da pobjedimo Ukrajinu i da uzmemo ta 3 godine i da pod našim vodstvom nacionalne reprezentacije se kvalificira i za Europska i svjetska prvenstva. To je najbitnije. A poslije ovi skupštinari koji su pravi sportski djelatnici, koji su možda najzdravije tkivo društva i molim bih vas da malo ispitate malo prije nego što napravite neka pitanja ovako sa otvorenim strelicama prema Hrvatskom novim savezu, odite na ove male utakmice, pa pitajte te sportske radnike. Ako nađete da mi netko ne daje potporu, a sigurno da će biti neki protukandidat, a zašto bi ja trebao sad učiti koje su procedure i što prepuštam ili budućem kandidatu ili da ću ponovo imati najviše glasa ili da ću biti sam kandidat.